Poštovani gledatelji, dobrodošli u Zapadnu stranu. U Hrvatskoj ima preko 300 tisuća alkoholičara, a tek oko 8 tisuća ih se liječi. Duga je to borba, ali vrijedna truda. Na njihovom putu prema novom načinu života, onom bez alkohola, podršku dobivaju u klubu liječenih alkoholičara. Povodom Međunarodnog dana zdravlja posjetili smo klub Stvaranje, koji u Puli djeluje od 2017. godine, a danas okuplja 25 članova. U drugom dijelu vodimo vas u novo otvorenu Marinu Polezanu. Ostanite s nama. Grupa liječenih alkoholičara je do 2017. godine djelovala pri psihijatrijskom odjelu Pulske bolnice, da bi na preporuku struke izašli iz bolničkog kruga i formirali se kao samostalna udruga. Trenutno imaju 25 članova, a sastaju se u Mutilskoj 44 u sjedištu mjesnog odbora Gregovica. U dvije grupe, utorkom i četvrtkom od 17 do 18.30 sati. Jedan od članova je Toni Kumer. Eto, Toni, možeš nam reći kada si se zapravo uključio u rad kluba? Pa to je bilo prije negdje više od 4 godine, biti kad sam završio liječenje u dnevnoj bolnici, a tamo sam se javio u biti kad sam shvatio da nešto treba promijeniti u životu, jer ako ne, dijete će ostati bez tate. Pošto sam imao te suicidalne, ne znam kako bih uopće nazvao, pokušaje, šta ja znam, na onom zadnjem sam se nekako osvijestio i shvatio da nešto treba promijeniti pod hitno. Svaka čast. Što si prvo učinio? Presto pit. I javio se u dnevnu bolnicu na normalno, na liječenje i tako. Koliko je to, evo, sada sa ovim odmakom, koliko je to jedan težak proces? Pa u biti, najlakše je prestati pit, a to je ona, kao reći, prva faza, lagani dio. A poslije je to ona teži dio održavanja abstinencije. Ja bi to volim reći onako, ta abstinencija je kao jedna kula od karata koju gradiš do kraja života, nema kraja. A jedan krivi potez vraća te na početak. Nebitno koliko si visoko do sada izgradio. Tako da to je onako malo zahtjevno. Klub liječenih alkoholičara predstavlja oslonac koji drži tu kulu od karata, kaže Toni. Članovi grupe dijele svoja iskustva i mišljenja, a voditeljice Snježana Černe i Ana Marija Ivković ovdje su stručni kompas. Evo ga, možemo prvo definirati ovisnost, ovdje pričamo o alkoholizmu, ali za početak možemo reći općenito što je to ovisnost i kada se za nekoga može reći da je o nečemu ovisan. Pa ovako, ima jedna definicija ovisnosti koja meni na tim edukacijama onako ušla kao bubica u uho, općenito za sve ovisnosti, da je to aktivnost, znači koju češće radimo, koja je praćena žudnjom, znači gdje je, čim nešto radimo često, znači imamo potrebu za time. I tu dobijamo nekakvu korist, ali u konačnici je šteta veća od koristi i upravo je tu problem. Znači, nakon određenog vremena šteta je veća kad se sve sabere, tako da razvitkom ovisnosti bilo koje osoba se nalazi u velikim problemima i ovisnost jednostavno treba liječiti, može se uspješno liječiti ako se javi na vrijeme. Sve što duže traje, onda su i posljedice po čovjeka veće, kako psihičke, tako i fizičke, i sigurno da to nekakva pravovremeno javljanje puno pomaže da se nekako otpetlja čitava stvar. Za koga možemo reći da je, znači ne možemo mi za ljude koji konzumire alkohol pa ono gledati sad neko je alkoholiziran, vidimo ga jedan put pa možda još jedan put pa evo on je alkoholičar. Naravno da ne, nego postoje činjenice, čimbenici, znači na prvom mjestu je žudnja, ako često mislim, želim pit alkoholno piće, a kad krenem sa mišlju da ću popit jedno piće, međutim jednostavno prevagne i ne dođe do
do toga da popijem samo jedno piće, nego se to jedno pretvori u više pića i problemskog ponašanja u društvu. To je, znači, na drugom mjestu je taj gubitak samokontrole uslijed dugovremenskog konzumiranja alkohola, dolazi do kemijskih procesa u našem mozgu i ta kočnica, ta samokontrola nestane. Na trećem mjestu je razvoj tolerancije, znači za koga možemo isto, ta činjenica da osoba može popiti puno, a da se ponaša relativno, bi rekli, normalno hoda, pa čak i u govoru se ne može primijetiti da je alkoholiziran, to su već, znači, u toleranciji, u podnošenju većih količina alkohola. Onda tu vidimo, znači, to je duži period gdje je osoba tako konzumirala alkohol i na taj način se privikla, što naravno nije dobro. A četvrti čimbenik je ono, ako u nedostatku alkoholnih pića dolazi do krize, znači nemam to sredstvo, i dolazi do apstinencijskih kriza koje su tipa drhtanja ruku, nemira, znojenja, lupanja srca, povišen krvni tlak. I onda je četvrti čimbenik za koga možemo reći, da gledamo kompletan onako jedan stil, način života, da zanemari nekakve svoje interese koji su mu prije bili prioritetni, obitelj, obaveze u obitelji, neki hobi. Uglavnom sve se vrti, aktivnosti su uglavnom usmjerene prema piću. A šesto je ono, usprkos činjenici da znamo da je štetno, i dalje nastavljam sa pićem. Evo, to su tih šest, a naravno ako imamo one prve tri, već je tu jasno da problem postoji. Krug ljudi sa zajedničkim problemom koji si međusobno pružaju podršku zajedno sa članovima svojih obitelji najuspješniji je način liječenja alkoholizma kao bolesti ovisnosti. Sve počiva na dobrovoljnoj bazi, ali ljudi se na liječenje teško javljaju. Ljudi se inače općenito teško javljaju na liječenje ovisnosti o alkoholu, naročito i sve druga, a pogotovo o alkoholu, zato što jednostavno sram ih je, osjećaju da na neki način ako i dođu na liječenje da su priznali da imaju problem, pa samim time znači i jesu alkoholičari, onda pronalaze tisuću načina da nekako to zaobiđu. U društvu općenito je nekakav podsmijeh, stigma, osuđujuće, znači prema većinom, prema onima koji prekomjerno piju, da su slabi, da misleći da oni to mogu kontrolirati. Tako da jednostavno teže je javiti se, obično potaknuti nekakvim događajem, da li u obitelji, da li na radnom mjestu ili u prometu, onda tek se počinje tu dešavati nešto gdje osoba krene, znači potaknuta s nečim, ili nažalost kada prođe puno vremena, kada dotakne samo dno zdravstveno, jednostavno onda vidi da nema kud, i ako mu se postavi možda i u obitelji koja je inače isto bolesna sa osobom koja je alkoholičar, bolesna je čitava obitelj, ako obitelj tu postavi ultimatum, na neki način onda tek dođu na liječenje. Sad ovisi o psihofizičkom stanju čovjeka, ako je veoma loše, onda ide sistem liječenja kroz bolnicu, znači prvo da određeni dan provede dan, dva, tri ili više u bolnici, i kasnije nakon bolnice uključuje se nekakva baza, temelj bi bila ta dnevna bolnica, to je van bolničko liječenje, odnosno van kreveta, van odjela, ambulantno liječenje kroz dnevnu bolnicu, i tu traje liječenje od mjesec do tri mjeseca, znači potražiti pomoć, sve je na dobrovoljnoj bazi, kako
pacijent misli, želi. Kroz dnevnu bolnicu obraća se, znači, kako doći do nas, jer ja radim u dnevnoj bolnici kao viša sestra, a tamo smo čitav tim od liječnika, od radne terapeutice, psihologice i socijalne radnice i čitav jedan program prolazimo kroz tu dnevnu bolnicu. To bi bio kao temelj liječenja. I nakon dnevne bolnice onda ide, znači, krajem tih zadnjih, recimo, ako traje dnevna bolnica 3 mjeseca, onda zadnjih mjesec dana uključivanje u klub liječenih alkoholičara. To je preporuka. Ondje će se apstinencija stabilizirati i uspostaviti na duže razdoblje, a krajnji cilj je promjena načina života. Priznati da imaš problem i potražiti pomoć nije nimalo lako, potvrđuje nam i Kristijan, koji od alkohola apstinira već 3 godine. Javio sam se za pomoć u bolnicu na psihijatriju 2018. u 11. mjesecu, a primijetio sam, ne znam točno kada, ali dosta prije, da imam problem, da bi trebao prestati, pa sam nisam mogao. To je trajalo dosta vremena, ne znam koliko, ali godine su prošle dok sam se ja odlučio otići na liječenje. U našoj zemlji liječi se tek 8000 ljudi, od oboljelih 300000. Alkoholizam je veliki problem, u Hrvatskoj na 3. mjestu po smrtnosti nakon kardiovaskularnih i malignih oboljenja. A liječenje ovisnosti nije kratka utrka, već maraton, čiji je cilj promjena načina života. Ne mogu se stvari ovisnosti rješavati kratkoročno, nego ide duži period odlazak u klub, negdje se spominjalo do 5 godina, u biti poželjno je i duže, i na neki način da taj klub postane poput obitelji. Onda kad se grupa poveže, bude kao jedna obitelj, ono, bratstvo. Osim toga, u radu kluba trebali bi sudjelovati i članovi prave obitelji. Važno je, dakle, da su članovi obitelji uključeni, prvenstveno kao podrška osobi. Dakle, tu sam, uz tebe, podržavam oporavak i liječenje. Isto tako, važno je da i oni sami, dakle, razumijevanju i samu ovisnost i put oporavka. Tako da na neki način se razluče odgovornosti svakog ponaosob. Jer često i članovi obitelji sudjeluju dugi niz godina na neki način u toj ovisničkoj priči, naravno ne sa namjerom da to žele podržati ili slično, već iscrpljeni u tim okolnostima, nekako možda isto tako pogube kompas. Tako da i za njih same je korisno da se razluči koja je odgovornost, koji je moj zadatak, kako ćemo komunicirati, kako ćemo oporaviti odnos, koji su nekakvi adekvatni oblici komunikacije, što pridonosi razvitku i oporavku i odnosa i obiteljskih, jel, tako dalje. Tako da to je, recimo, po meni ovako sažeto značaj. Podrška, praćenje oporavka, razumijevanje i obnova odnosa. Svaki susret započinje kavom i druženjem, nakon čega kreće grupni rad, grupa samopomoći u kojoj se obrađuju brojne teme. Grupe utorkom i četvrtkom počinju u 17 sati, traju do 18.30. Prvih pola sata družimo se uz kavu i neke neformalne razgovore, potom sjedamo u krug i počinje naša grupa, dakle grupni rad, odnosno grupa samopomoći. Grupa počinje na način ili da voditelj, dakle, otvori grupu određenom temom, ili pojedini član grupe. Bilo to nekakva problemska tema ili bilo koja tema koja se dotiče, koja ide u prilog, dakle, održavanju apstinencije ili promjenu načina življenja, rekli bi grubo, ili osobnoj promjeni, tako dalje. Tako da, primjerice, tema može biti kontrola žudnje, upravljanje žudnjom, može biti tema također neka negativna emocija i što s njom kao takvom, koju pojedinac doživljava. Isto tako, teme mogu biti potpuno suprotnosti, koje ide više u smjeru kvalitete življenja, hobi,
kvalitetno provođenje slobodnog vremena. Isto tako mogu biti odnosne, kako poboljšati komunikaciju u obitelji s partnerom, sa kolegom na poslu, tako dalje. Ono što je važno reći je to da, iako je voditelj taj stručni kompas, članovi, dakle grupe su ti koji dijele svoje iskustva, iznose svoja mišljenja jednim drugima, mogu biti model kako su oni sami riješili problemsku situaciju ili kako su oni sami nose s nekim problemom koji je životan i koji je postojan kao takav. Moć dijeljenja iskustva je u biti ta koja pridonosi tom oporavku, posebice u onim ranim prvim fazama početnima za nove članove kluba koji prate i gledaju i slušaju kako to je netko preživio, rekli bi onako jednostavno, u tom životu bez alkohola. Najstariji član ima 71 godinu, a najmlađi 33, a sve je više mladih osoba, naročito žena. Iskustva onih koji su dugo vremena u klubu izrazito su vrijedna. Evo, konkretno u grupi koju ja vodim, moju članicu koja apstinira 6. godinu. Njihova uloga za druge, za nove, dakle članove je, čak bih rekla, onako najznačajnija. Novi članovi žele vidjeti, slijediti, čuti živi primjer, jel? Nekoga tko je prošao taj put. Tako da, taj značaj starih članova u vidu pomoći novim članovima je broj jedan, rekla bi, jednostavno. A onda tek negdje nastupa ovaj stručni voditeljski dio koji usmjerava i educira i pomaže nekako rješavati, odnosno učiti kako drugačije. Valja naglasiti da je alkoholizam dugotrajna recidivirajuća bolest, što znači da je povratak čaši moguć. Evo što je tada bitno. Bitno je povjerenje i najbitnije, znači, brzo prekinuti recidiv, da se on ne događa danima, to je onda propijanje i tu automatski osoba propada, loše je i gubimo je. Znači, brzo prekinuti recidiv i povratak, ono, tako reći, na početak liječenja, ako treba ponovo kroz dnevnu bolnicu, idemo ono, stabilizacija stanja, detoksiciranje organizma, ako treba i na odjel par dana i onda kad se dovoljno ojača, ako je spreman za daljnje liječenje, onda je, kasnije se opet, znači, krene iz početka i pričamo o recidivima, zašto se dogodio, nekakva kao anatomija recidiva, kako je točno bilo, o čemu ste razmišljali, kakvi su osjećaji, te neke misli, dođe ti misao, pa onda osjećaj i ta aktivnost. Šta smo mogli napraviti ili šta si mogao, koga si mogao nazvati iz grupe, jer svaki recidiv na neki način je planiran. I tako da je to onda ono, idemo, da li su odluke dovoljno jake, šta misli grupa, tako da je to ono, u biti tu je taj rad gdje se i mi moramo kao voditeljice, edukatorice pomiriti s time da se recidivi događaju, ali da to ne smatra kao neku sad ogromnu kaznu, sad će ih svi na neki način ono jako kritizirati, nego da vidimo točno detalj po detalj što je bilo i kako se to moglo izbjeći. Nema osude. Da, u principu nema osude, odgovornost je na svakome. Da, svi smo specifični, posebni i taj dio odgovornosti je na njima. A kad uzmemo činjenicu da živimo u društvu u kojem je alkohol prisutan u svim prilikama, borba postaje još teža. Kada ovisnik o alkoholu se vraća u društvo i uključuje, gdje je pijenje alkohola normalno, često, prigodno, u svim situacijama i gotovo u svakom trenutku,
gdje ljudi ne razumijevaju ovisnost u ovom pravom smislu riječi, što to znači za pojedinu osobu, i nude primjerice stalno. Zadatak samog ovisnika, a i grupe i kluba, je da osnažujemo njih same. Društvo jest kakvo jest, okolnosti su kakve jesu, znači način zabava, slavlje, tako dalje. Međutim, oni su ti koji osobno razvijaju mehanizme samozaštite, mi bi rekli, odnosno kako reći ne, kako učvrštiti stav odbijanja, kada prepoznati da je dosta, pa ću se maknuti iz situacije. Dakle, to je isto tako jedna od bitnih tema koje se i ponavljaju i provlače kroz grupe u klubu liječenih alkoholičara. Upravo u tom, recimo, vidu, to bi bio ovako jedan primjer kako oni kao takvi mogu funkcionirati u društvu. Društvo je nemoguće mijenjati i zato mijenjamo sebe, kažu nam članovi kluba. Uvijek će biti onih koji će te podržavati, oni koji će te ismijavati ili, ne znam, gledat kao nekog čudaka ili ne znam šta. Ovisi kako se ti osjećaš, što je to. A ima, nekad je teško, da, nekad ima teških situacija gdje teško je onako, ne znam, dođe taj neki poriv da biš popio jer je, ne znam, ili si hipersretan ili si pretužan nešto i onda treba to nekako izbalansirati, a nije lako. A alkohol je instant rješenje, tako da treba se tu suzdržati u tim nekim kritičnim situacijama, ajmo reći. Koliko ti upravo susreti u ovom klubu pomažu? E pa klub je u toj priči apstinencije kao neki oslonac koji drži tu kulu od karata. Pogotovo onda kad je u biti najteže, da imaš s nekim za podijeliti te neke, ajmo reći, mučne trenutke, krize koje se dešavaju. Neko opet koje, kako bi rekao, s te strane da će te saslušati ako ništa drugo, ne treba puno pametovati, samo poslušaj me i to je to. Tako da jako, jako znači. Mislim, 4 godine dolazim redovito, koliko god redovito mogu, tako da ima značenje. Klub pomaže u svakom slučaju, pošto iz tjedna u tjedan si dajete do znanja da imate problem i onda ustrajete i dalje u tome i u tom smislu on pomaže. A pa kad već neko vrijeme ste malo duže, onda se sprijateljite s ljudima i onda vam to postanu kolege, ljudi vas razumiju. I tako da je to u biti jedno druženje lijepo. Život bez alkohola svakako je ljepši, kažu nam naši sugovornici. A evo što bi poručili onima koji imaju problem. Sad ja vidim, ne, imam kvalitetniji život, odnosi su puno bolji, obiteljski, sa ženom, sa djetetom, zdravlje je puno bolje, neke stvari sad mogu, što nisam mogao prije 20 godina kad sam bio puno mlađi, ne, tako da je na sve aspekte utječe. Mogu poručiti da ljudi, ako oni koji ovo gledaju, ako misle da imaju neki problem, onda najvjerojatnije ga i imaju, pa nek se jave, ne. Nek se jave, nek potraže pomoć, mi smo klub, mi ćemo im pomoć. Ne. Ništa i ne bi preporučio, sve će sami shvatiti u vrijeme, na vrijeme kad dođe, to je to. Tako, bolje bi bilo što prije. I meni su govorili, i sam sam si govorio više puta, ali dok ne dođe taj trenutak, sve je uzaludno. A onda treba biti čvrst. I to je to. Jesi li danas zadovoljan? Pa jesam, da, jesam. Poštovani gledatelji, pratili ste prvi dio Zapadne strane. Budite s nama i nakon kratkog predaha jer vas vodimo na otvorenje Marine Polezana.